Bože, upomoć mi pri teci. Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Ostvoče zemlje, Gospode, ti površje razdjeljuješ, vodenu silu suzbijaš, iznad nje kopno uzdižeš, i zemljom zelen prosipaš, i šarnog cvijeća nakite, da nosi rod u obilju i daje hranu ugodnu. Ti dušu suhu ranjenu iscijeli rosom milosti, da pere grijehe suzama i kroti žudnje buntovne. Nek ona tebi pokorna, sa napašću se ne igra, u pravoj sreći uživa, od smrtnog bježi otrova. Podijeli oče milostiv i sine jednak ocu svom, što s njim i s duhom presvetim, u kraju vladaš vječitom. Amen. Gospodin okružuje svoj narod. Tko se uzda u Gospodina, on je kao brdo Sion, ne pomiče se, ostaje dovijeka. Bregovi okružuju Jeruzalem, Gospodin okružuje narod svoj, od sada i dovijeka. I neće potrajati žezlo bezbožničko nad udesom pravednih, da ne bi pravedni ruke za bezakonjem pružili. Učini, Gospodine, dobro dobrima i čestitima u srcu, a koji na krive skreću putove, neka ih istrebi Gospodin sa zločincima. Mir nad Izraelom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin okružuje svoj narod. Ako ne postanete kao djeca, nećete ući u kraljestvo nebesko. Gospodine, ne gordi se moje srce, niti se oči uznose, ne idem za stvarima velikim, ni za čudima što su iznad mene. Ne, ja sam se smirio i upokojio dušu svoju, kao dojenče na grudima majke, kao dojenče duša je moja u meni. U Gospodina se, Izraele, uzdaj, od sada do vijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Ako ne postanete kao djeca, nećete ući u kraljestvo nebesko. Učinio si nas, Gospodine, kraljestvom i svećenicima Bogu našemu. Dostojan si, Gospodine, Bože naš, primiti slavu i čast i moć, jer ti si sve stvorio i tvojom voljom sve postade i bi stvoreno. Dostojan si uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine, jer si bio zaklan i otkupio krvlju svojom za Boga, ljude iz svakog plemena i jezika, puka i naroda. Učinio si ih Bogu našemu, kraljestom i svećenicima, i kraljevaće na zemlji. Dostojan je zaklan jaganjac primiti moć i bogatstvo, i mudrost i snagu, i čast i slavu i blagoslov. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Učinio si nas, Gospodine, kraljestom i svećenicima Bogu našemu. Kako čitanje iz poslanice Rimljanima. Ljubav nehinjena. Zazirite oda zla, prijanjajte uz dobro, srdačno se ljubite pravim bratoljubljem, pretečite jedni druge poštovanjem, u revnosti budite hitri, u duhu gorljivi, Gospodinu služite, u nadi budite radosni, u nevolji strpljivi, u molitvi postojani. Dovijeka, Gospodine, ostaje riječ tvoja, dovijeka, Gospodine, ostaje riječ tvoja, od koljena do koljena tvoja je vjernost, ostaje riječ tvoja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, dovijeka, Gospodine, ostaje riječ tvoja. I klikće duh moju Bogu, mome spasitelju. Veliča duša moja Gospodina, i klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. Sveto je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja,
a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. I klik će duh moju Bogu, mome spasitelju. Bog je svoj narod utvrdio u nadi, stoga mu radosno uskliknimo: Gospodine, ti si nada narodu svome. Zahvaljujemo ti, Gospodine, jesi nas u Kristu bogatstvom obdario, riječju i znanjem u njemu si nas obogatio. Gospodine, ti si nada narodu svome. Bože, u tvojoj su ruci srca mogućnika, daj državnicima mudrost u upravljanju, nek se tobom nadahnjuju te ti ugode srcem i djelom. Gospodine, ti si nada narodu svome. Ti daješ umjetnicima da izražavaju zraku tvoje ljepote, daj da njihova djela donesu svijetu nadu i radost. Gospodine, ti si nada narodu svome. Ti ne dopuštaš da budemo kušani iznad svojih sila, ojačaj slabe, pridigni pale. Gospodine, ti si nada narodu svome. Po svome si sinu obećao da će ljudi uskrsnut u posljednji dan, ne zaboravi zauvijek one koji su preminuli. Gospodine, ti si nada narodu svome. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Neka, Gospodine, tvoje blagosti uziđe naša večernja molitva, a na nas siđe tvoj blagoslov, da sada i za svu vječnost tvojom pomoću zaslužimo spasenje. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljemo Gospodina. Bogu hvala.